Dobro večer svima. Pozdravljam vas večeras u ime Dubrovačkih knjižnica. Danas je, odnosno večeras je noć hrvatske knjige i to ove godine, ovo je 10. jubilarna, a tema ovogodišnje noći knjige je ljekovita moć knjige. Mi smo malo prilagodili ovaj naslov, tako da u stvari tematski ova večer se odnosi na ljekovitu noć, na ljekovitu moć riječi i glazbe. Tako da večeras smo pozvali u goste, što je jako zgodno, stomatologa i pjesnika gospodina Stanka Krnića. Također i njegovi prijatelji, znači njegovi gosti i naši gosti, gospođa Tajana Martić, koja će čitati Stankove pjesme i još nam usput ponešto ispričati, i gospodin Boris Njavro, novinar i književnik kojeg svi isto tako znamo. Pa evo. Pa evo, ja bih za početak zamolila gospodina Njavra, pošto se gospodin Stanko i gospodin Njavro odlično poznaju i imaju cijelu tu jednu, jel, dugogodišnju dobru poslovnu suradnju, koliko sam shvatila, da? I prijateljsku i poslovnu suradnju. Evo, ja bih njemu prepustila da on predstavi Stanka Krnića, našeg večerašnjeg gosta. Jesi. Hvala. Može? Dobar večer, čeljadi grada, gospođe i malo gospara. Pošto nas je malo, ja mogu onda svašta ispričati o Stanku. Neće knjige Krnića na krivo krenut, naravno se šalim. Očito je da bauk korone kruži gradom, pa evo, sve nekako tužno i kad siđeš u grad. To, ali dobro. Inače, Stankove promocije su vam prepune, bude tu od 300-400 ljudi, od njegovih 20-ak tetki, pa tako dalje i tako dalje, ali dobro, tu smo gdje smo. Svakako na početku i hvala što evo imam čast i zadovoljstvo. Malo nas, ja smo odabrani u lijepom društvu otvoriti. Ja se nadam i uvjeren sam ovu ugodnu večer koja je pred nama. Zahvaljujem se zaista Marijani, koja nas je pozvala baš na noć knjige. To je ponos ispred toga, on ispred društva dubrovačkih pisaca, koji su ipak smo izdavači i suradnici dugogodina našeg Stanka. I hvala joj na tome, hvala na izboru baš Stanka, jer je na neki način i ovim odabirom i ona i ova predivna narodna knjižnica, Jelena i Tija, i svi ste tu, i Ivona, predrago društvo uvijek. Drago mi je što ste prepoznali pjesnika Stanka Krnića. Dugo taj njegov rad, njegov trud, njegovo traženje traje, ali ajmo od početka ukratko i neću sad nešto udube, malo nas je, vjerujem da većina vas je zna o njemu dosta. Stanko Krnić rođen je u Stocu, VIH, još 69. Osnovnu školu završio u Višićima, kasnije Čapljina, i srednju medicinsku već sad dolazi u Dubrovnik. Put ga dalje vodi na stomatološki fakultet u Sarajevo, pred sam rat, a zbog rata studij nastavlja u Zagrebu, gdje je diplomirao 95. godine. Živi u Dubrovačku, u Župi Dubrovačkoj, i radi, ima svoju privatnu ordinaciju, kao što i njegovo ime kaže, Krnić, on je zubar. Piše poeziju u prozi, kolumne priče, član je Društva hrvatskih književnika, Društva hrvatskih književnika Herceg-Bosne, Slavenske akademije za književnost i umjetnost u Varni u Bugarskoj i Društva dubrovačkih pisaca. Zanimljiva je brojka, mi ćemo večeras pretežno predstaviti dnevnik tijela. 7 zbirki pjesama je do sada objavio, baš taj broj 7. Prva je bila Korijeni, sam je to objavio i o tome ću kasnije, to je tek jedna lijepa priča. Dubrovnik u 2001. Zatim je Društvo dubrovačkih pisaca, ja sam je porio, to je bio njegov povratak nakon 11 godina, Zrak, Poprska, Naračun, Društvo dubrovačkih pisaca, tad je već počeo literaturu objavljivati. E onda to kreće. Kronića svega, također Društvo pisaca 2016. E onda Mrvice za Lazara u Splitu, nakada Bošković 17. Tu je već počeo baš stalno. Peta knjiga, 101 mala pjesma, Naca Hrvatska pod stranu, to je pored Splita, Društvo hrvatskih književnika Herceg Bosne Mostar 2019. 6. po redu, koju ćemo večeras također spominjati, Ratište riječi, ponovo Maca Hrvatska po strane i Društvo hrvatskih književnika u Mostaru, i 7. dnevnik tijela, gdje se on vraća doma nama u Društvu dubrovačkih pisaca, na naš ponos, zaista. 7 knjiga, a 6 nagrada. To nije mala stvar, to je to prepoznavanje Stanka koje konačno je u ovom gradu počelo.
Dobio je nagradu Rijek za poeziju 2015. Drugu nagradu Fra Martin Nedi za knjigu Kronića svega 2017. Druga nagrada za pasionske paštine za rukopis knjige Ratište riječi za 2019. Zatim dobija nagradu Dragutin Tadjanović Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti za knjigu 101 mala pjesma za 2019. godinu, gdje je sve već bilo i onima nevjernima jasno da smo dobili jednog novog, čudnog i drugačijeg pjesnika, o čemu ćemo kasnije. To se pojavila jedna nagrada Bugojanska vaza za priču. I to ću vam kasnije nešto reći. Da, priča Otkupnina za 2019. imate u literatu broj 10, to je izvanredna priča, ratna. I treća nagrada, treće mjesto, Fra Martin Nedić, ponovo to je, evo ga, gore za Kronića svega, sad je dobio za Ratište riječi. Dakle, evo, to su neke činjenice o Stanku, a ajmo sad ono drugo. Znam ja Stanka jako dugo. Kad je on objavio svoje korijene, koje, nažalost, čak ni ovdje na ovom stolu nema, to je bio utopizam van očekivanja. Dakle, on je sam skupio, platio i u tišini objavio svoju prvu zbirku pjesama 2011. koja se zove, 2001. koja se zove Korijeni. I znam da sam jedan mali tekst napisao, onako znam čovjeka, ajde redi. Vjerujte da ćete tu knjigu za 20. godina kupovati na antikvarijatu. Vjerujte, Korijeni se zove. Taj njegov susret i prve zbirke, onda je prošlo neko vrijeme i hvala Bogu, srali smo se slučajno. On je rekao na Stradunu, to je valjda da meni ugodi jer ja volim se sresti na Stradunu, a mislim da smo sebi drugo sreli, ali dobro. Pitao sam ga, gdje si, kako si, dobro, pišeš li? Ma ne. Ubilo ga je ono prvo. Jako je dobro zbirku napravio, to je bilo jako dobro, ali nestalo je u toj medijskoj tuzi i književnom tužom životu Hrvatske. E onda je krenula ta priča meni i njega, on je rekao da sam ga i nagovorio, iskreno jesam. Rekao sam, čovječe, piši, piši, on je pisao, poslao je za literat, mi smo objavili. Neki članovi uredništva, a ta, sve je to nešto mračno, ovako, onako. Onda smo objavili Zrak, Poporska, Narančom i sad ću spomenuti to ime čovjeka koji radi sve njegove knjige. Ne znam, ćemo li kasnije stići, pa je red da ga se spomene, Ivica Mezej. Njegove knjige od prve do zadnje, Dnevnik, evo samo pokažete, ili ovo Ratište riječi, to su mala umjetnička djela. I tako je krenuo naš ponovno život književni Stanka Krnića. I ta njegova kratkoća stiha, ta jasnost koju nosi u riječi, utjecala je na to da su odmah počeli, kad je počeo nagrade dobijati, kad je postao, ajmo reći, znam, i kad je počeo išći na te književne smotre. Da vidite, kad je on na prvoj književnoj smotri, neće na mene na ljudi, to je bila trema na tremama, on je drhto. Znam da smo Luko Paljetak i ja i ostali Stanko, on je danas odličan. On danas čita svoje pjesme hrabro, jasno. Naravno da je odličan kad je napisao 7 zbirki i dobio 6 nagrada. Da smo ga uspoređivali sa, po meni, to je jedna tradicija hercegovačkog kratkog zapisa birane riječi. Antun Branko Šimić i Stojan Vučićević, naravno da ih znamo. I nije mala stvar biti u toj ekipi. Njega se inače zna uspoređivati sa Šopom, ali ja sam ga s ovom dvojicom uspoređivao. Što je Stanko zapravo radio? Stanko je talenat. On ima talenat pronaći pravu riječ u pravom trenutku za neku malu stvar. Znamo, mi koji smo studirali tu književnost, to je ta ekspresija, kad u jednoj sekundici nađeš motivaciju za pjesmu. On imao to, ali on je, ljudi, radio na sebi. On je svo ovo vrijeme radio na sebi. On je radio na svojim riječima, on je učio, stalno je učio, taj trud i talent koji su zajedno došli, spojili se, našli su svoj put, a potvrda su sve te nagrade. On je čitao poeziju, on je učio pjesnike i još nešto ću o njemu reći. On nije studirao književnost, ja sam studirao književnost. Ja sam neprotivno stomatologiju, ali on se srećom uprtio u književnost. Često mu je smetalo, nekad su bili i grubi neki, ne zna Stanko povijest književnosti, nije učio, nije studirao 4 godine. On bi nešto jedničak onako dobro, on je jako otvoren, iskren čovjek, on bi izletio i pogriješio. Onda ja, jer Stanko je naučio, Stanko sada zna povijest književnosti, vjerujte. On je čovjek koji radi nas komplet. Vidite kako on izgleda, vidite mene.
Mediji u Dubrovniku konačno su prozborili, progovorili, nadam se i mojom nekom malom zaslugom, i Marijani ponovo zahvaljujem što je prepoznali i Narodnoj knjižnici. Mi ljudi nismo svjesni da imamo jednoga koji je nedodirljiv i Bog mu dao zdravlje i stvarno pomogne nam svima. Ovi drugi pomalo su otišli i odlaze, nažalost neki su poginuli kao Milan Milišić. Međutim, mi moramo biti svjesni da Dubrovnik u ovom trenutku ima jednog jako dobrog pjesnika koji se zove Stanko Krčić. Njemu ime i prezime govore sve. Stanko. On stane. Stane taj tren, taj trenutak ekspresije toga našega krnjavoga života. Vidite da ima krnjavoga, lošega, naivnoga, neiskrenog života i nalazi svoje pjesme. Njegovi su detalji, njegove su sitnice života, susret s prolaznošću, tom krnjavostom života, zastajanje na tren kao kroniča svega. On sve to zapisuje. Pronalazi baš tu pravu riječ, a to je poezija, to je ekspresija toga trenutka. Imat ćemo kasnije, možda će i sad baš čitati Laka na jeziku, gdje zove se jedna njegova pjesma, ili Noka. Na prvu, to je banalno, potpuno banalno, ali on tu nalazi da tu u tom detalju života ima osjećaj i da to nije banalno, da i to dio života. Jednom je dame rekao kad imao nekog predstavljanja, onda pored njega sjedio kritičar i počeo govoriti Stanko, ja više nisam znao šta sam napisao. To kad kritičari uzmu stvar u svoje ruke, ne ide baš najbolje. Zato ja puno u kritiku, barem u početku, možda kasnije, i Marijana draga privodi u kraj, već je 4. minuta. Trebate, da, ovo sam već rekao, te njegove krnije rečenice kao ime i prezime mu i da. Evo, dakle, to je nekako moj uvod, da, htio sam još jednu stvar reći o pričama, ćemo kasnije pričati jer ušao je taj svijet. Dakle, mislim da možemo biti sretni i vi večeras koji ste došli na Noć knjige i vi koji se bavite književnostu. Mi zaista Dubrovnik imamo novo, ne više novo, 6 nagrada, 7 biti pjesama, ali imamo jedno dobro književno ime, jednu dobru pjesnika, ono se zove Stanko Krčić. Evo, toliko za uvod od mene, a još ću kasnije. Dlaka na jezik. Prije početka, prije prve riječi, roditeljske ruke pričestile su me dlakom. Zalijepili su je na dorzalnu stranu jezika, na onu što dira nepce. Dodali još 2 za svaki slučaj. Divili se vješto postavljenoj izolaciji između ova 2 dijela glave. Pustili su me na vježbe puzanja, na vježbe hodanja, potom me tako otpravili u svijet. 3 dlake na jeziku. Jedna je uvijek bila budna. Jednog jutra zaprepastio me moj nemar. Izgubio sam ih sve u istoj noći. Tako zakačen, bez dlake na jeziku, putovao sam svijetom moleći se da pričesne ruke ne saznaju ovo. Evo, kao što smo se dogovorili, krenuli smo dlakom na jeziku, pa prije nego što ja se prepustim u Marijanine ruke, htjela bi nekako nešto još i ja reći, a jedan pisac veliki Ivo Andrić je rekao, ostati ravnodušan prema knjizi znači lakomisteno siromašiti svoj život. E pa hvala ti Stanko što nam nisi osiromašio, to je što si obogatio naš život i definitivno nas nisi ostavio ravnodušnim ovim svojim riječima. I ja te znam prilično dugo i mene si stvarno uspio uplesti taj svoj svijet riječi i pomoć mojih riječi, ti naslovi. Kao što je Boris rekao, ta jednostavnost, te banalne stvari nevjerojatno ostavljaju veliki trag. Ono što se svugdje proteže u svim zbirkama, negdje nenametljivije, negdje malo jače je i Bog. Ja kako sam držala ovu tvoju novu knjigu, Dnevnik tijela, tijelo pa same te korice, pa moja začuđenost i nokti, dlake na jeziku, tijelo, nada. Stalno mi je, još je bilo nekako post-uskrsno vrijeme, u stalno mi je ušima zvonilo ono iz Ivanovog evanđelja i riječ je tijelom postala i pribivala među nama. Nekako se nikako nisam mogla otrgnuti toga, tijelo, riječ i tako dalje. I meni je fascinantno, recimo, svi tako olako koristimo tu riječ nada, svi se mi nešto nadamo, nada posljednja umire, ali
za mene definicija nade i slika nade nakon tvog čitanja će skroz ostati nešto drugo, jer ti kažeš, kaže, nada veličine fetusa zaigra nogicama. I ja sad kad čujem nada, ja vidim fetus koji igra nogicama, taj početak života, to te otkuca, je meni sad nada ima skroz drugu sliku, kao i bolest koju si prikazao, kao da nosim plašljive nogice, nevjerojatne su meni te slike, jer baš imam nekako potrebu, jer nećemo sve stići pročitati, reći tako par riječi o tome. Ono što smo nekako htjeli da nas uvuče, da tebe uvučemo u tu priču, želimo saznati, znači, to tvoje poimanje tijela. Jer to svakako nije ono biološko tijelo, jel tako, živog bića, i to nije glavni dio anatomske strukture ili organa. Ti si to tijelo iskoristio za nešto drugo, pa za što si ti iskoristio tijelo? Dobro večer svima. Evo, ali oni su toliko rekli da sad ja ne znam što ću reći. Od prvog trena našeg života, u stvari od samog začeća, svi smo mi obilježeni tijelom. Danas imamo tu modernu tehnologiju, pa vidimo embrij, fetus, vidimo ultrazvučno, odnosno pokazujemo te slike. Gledaj, to je on, to je ona. Onda se rodimo, rastemo. I taj prvi susret s nekim, u stvari, obilježen je pogledom na tijelo. Međutim, takvi smo, pa taj dojam zadržavamo samo na tom tjelesnom tijelu. Međutim, u svojoj knjizi puno, a tako inače smatram u životu, tijelo je puno više nego samo tjelesno tijelo. Ja ovdje tijelo prikazujem kao tijelo koje je tjelesno, koje je duhovno i koje je psihičko. Nijedna od ove tri komponente ne mogu jedna bez druge i one se fenomenalno lijepo dopunjuju. Ja ću reći samo jednu. Reću nešto što mi smatramo sasvim banalnim, sasvim normalnim. Nego ga sretnemo i želimo ga pozdraviti. Ili želimo izgovoriti jednu jedinu riječ. Prva stvar koja se dogodi u tom cijelom procesu je neka kemijska reakcija u mozgu, tamo u nekom centru koji nam kaže, aha, sad trebamo napraviti neku riječ. Iz tog centra krene jedna kemijska reakcija u dio mozga koji regulira motoriku. Iz tog centra idu naredbe u mišiće i naše glasnice koje proizvode zvuk. Iziđe, nakon svega toga, iziđe jedna riječ. To sve traje jako, jako kratko. Onaj ko mi upući na ta riječ, prima signale u svom uhu. Ti signali zvuči se pretvaraju u jednu kemijsku reakciju. Opet ide kemijski proces do mozga. Neurotransmiterima ide do mozga. U mozgu se bilježi kao riječ i onda mi čujemo tu riječ. Znači, u jednom momentu dok smo mi izgovorili jednu banalnu riječ, u našem se organizmu dogodilo puno, puno, puno toga. Dok ja sad govorim ovdje, u našem se organizmu događa stotine tisuća reakcija, rade procesori kao milion kompjutera i mislim, nažalost, da mi nikad nećemo shvatiti i doznati sve o našem tijelu. Osnovna komunikacija između dva tijela događa se riječima. I riječ je ta koja ima na sebi puno, puno oruđa i oružja. Ovisno kako je ta riječ izgovorena i ovisno kome je upućena, ovisno kako je ko shvatio, ta riječ može djelovati na različite načine na naše tijelo. I sad opet kažem, na naše tijelo, ne samo fizičko, nego i psihičko i duhovno, jer ako nekom uputimo lijepu riječ, nećemo vidjeti neke fizičke reakcije na samom početku, ali ćemo zabilježiti, sigurno će se dogoditi nešto na njegovoj psihičkoj razini. Tako isto ako uputimo neku lošu riječ, tako će se djelovati na njega. Znači, ta riječ je koja sa sobom nosi poruku.
možemo reći da je riječ osnovna komunikacija među ljudima. Povlačim jednu paralelu između tijela i knjige. Osnovni element, gradbeni element svake knjige je riječ. Ta riječ za onoga koji je čita stvara jednu sliku i djeluje na naše tijelo, odnosno djeluje na našu psihu, djeluje na naš organizam i prilikom normalne komunikacije, obične i prilikom čitanja, događaju se i fizičke reakcije, povećanje pulsa, ubrzanje pulsa, povećanje tlaka, uzbuđenje, događa se plač, događa se smijeh. Povlačim jednu paralelu između knjige i samog tijela. Obje, i knjiga i naše samo tijelo, koriste riječi i te riječi djeluju na nas na različite načine. A evo, ja se nadam da je najljepši, odnosno znam da je najljepši oblik komunikacije uputiti lijepu riječ, pa bilo to iz knjige ili bilo to usmeno, i na takav način možemo djelovati na druge. Kad govorimo o knjizi kao lijeku, što je u stvari knjiga, što piše u knjigama? Knjigama je ono što ljudi znaju, pa su to prenijeli na papir da tamo ostane zauvijek. Knjiz je znanje, a znanje je lijek. Definitivno, bez znanja, bilo koje polja ljudske djelatnosti, bilo da je umjetnost, znanost, ljudi su osuđeni na propast. Imat knjigu, čitat knjigu i prihvatiti knjigu kao dio života, govorim o dobrim knjigama, zaista može biti samo lijek i ništa ne može biti lijek. Ja. Samo jedno pitanje vezano, budući da ste liječnik, jel, stomatolog, nebitno sad, u svakom slučaju bavite se, znači ovo tijelo, uvijek kad ne kažem tijelo, prvu stvar promislim na te njegove granice, znači ono što ste rekli, riječima se povezujemo s drugima, ali isto tako riječi nas mogu i otjerati od drugih, ovo što ste već rekli, znači mogu biti oružje, mogu, jeli, biti za povezivanje, mogu raditi baš suprotno. Ali sad me zanima što se tiče ovo kad ste rekli lijek, ona jedna medicinska strana, znači da imamo te neke lijekove koji otupljuju bol, jel? Vi mislite, vaše riječi, gdje bi ih svrstali? Jesu li to nekakvi lijekovi tog tipa da samo otupljuju bol, da ostane i dalje problem? Ili one imaju nešto drugo? Meni osobno sad kao čitatelju, one su izazvale nekakve drugačije reakcije, znači nisam ih mogla nazvati da su one taj lijek koji me sad samo otupio, nego onako, prilično su mi probudile neka pitanja. Ću vas sad vas ovdje, prilično divno. Tako da me zanima što vi mislite o tom vašem načinu pisanja, odnosno koja to sve riječ, koja sve moć riječi može biti kad se govori o samom pisanju. Znači ja vjerujem da među vašim pjesmama, odnosno znam da one neke može koje su malo laganije, mi smo večeras izabrali prilično teže teme, jeli? Postoje i neke koje bi se možda mogle nazvati nekakvim anestezicima ili analgeticima. Ili ima neke? Kad ste spomenuli bol, ja bih prvo rekao, svi smo mi, kad spomene bol, to je nešto negativno, to je nešto loše, to je nešto grozno, nešto što mi ne želimo da se događa u našem životu. Međutim, fizička bol, koliko god se ona nama ne sviđala, fizička bol je nešto jako pozitivno što se događa u našem organizmu, jer ona nas upozorava da nešto nije dobro. Stavimo ruku na vatru, osjetimo bol, automatski pomičemo ruku, bježimo, stavimo ruku hladno, ako je prehladno, opet nije dobro za nas, znači povlačimo se, ta bol, iako je vezana sa nekim negativnim stvarima koje se događaju oko nas, ona je biti jako potrebna organizmu, jer organizam koji ne može osjetiti bol nalazi se u jednoj velikoj opasnosti po sebe samog. Što je bilo drugo, pardon?
tijelo je živo biće. Jednostavno raste, razvija se, umire. Ono što je bol ili što je negativno za to tijelo, pa čak i prije podne, ne mora značiti da će biti u popodnevnim satima. Znači, tijelo je nešto što je jako prilagodljivo, ne samo kao individua, jer svi smo mi donijeli, ne smo sad spomenuli neke gene koje idu milijone godina unatrag, pa smo vjerojatno dobili i neku otpornost na neke druge događaje. Međutim, svaki dan imamo neke nove izazove, i to je normalno tako. Čovjek nije otok, čovjek nije biljka samo za sebe. Čovjek prolazi kroz svijet. Taj svijet donosi, čovjek upija sve iz svijeta, znači može upiti razne događaje koji pobuđuju razne emocije u njemu. Opet smo individue, ako je, svako tijelo je različito, ako je nešto izazvalo bol kod jednog tijela, ne mora znači da će izazvati kod drugoga. I obratno, nekom je nešto smiješno, neko plače od tuge za nešto. Prema tome, mi smo individue svak za sebe, ali ne nužno da smo konstanta. Znači, ako smo jučer reagirali na jedan način na nešto, ne mora znači da ćemo tako reagirati idući 5 godina. Mi se mijenjamo. I teško je govoriti o boli na tijelu, kako će ga reagirati, jer ne znamo što će biti sutra, kako ćemo se sutra postaviti prema svemu tome. Što se tiče tog da smo individua i tako dalje, ja sam za jednu meni važnu pjesmu koju bih voljela da Tajana pročita, izabrala pjesmu iz ove vaše posljednje zbirke Dnevi tijela, i pjesma se zove Kože. Znači, baš je koža to nešto što nas čuva u nama i preko nje se u stvari dijelimo drugima. Tako da smo ovu pjesmu izabrali za početak za nekakva onako pitanja koja me onda u ovoj zbirci zbunjuju, tako da bih najprije voljela da Tajana pročita pjesmu, a onda ćemo dalje. Može. Kože. Željeli smo pobjeći iz svoje kože. Dugo nas je to probadalo na samim krajevima sna. Preteško smo gutali misao da naša tkiva imaju neželjeni opor, nepodnošljivu sliku spram svijeta. Sam vijek nije griješna misao ako ima gdje iskožiti, navući neki novi plašt. Ako se može pod nekim skrasiti, drugom se bojom označiti. Ali sve su kože odavno imale svoja tijela. Sretni arhiva na toj strani nisu nas čula iz svojega mira. Poslali su glasnika pred nas, odapeli poruke visoko nad nas. Isti dan, u istoj koži, odnijeli smo sebe u svoju noć. Ovo što se tiče ove pjesme, jako mi je zanimljivo, pogotovo što ste sad ovo zadnje spomenuli, jeli, znači svaki čovjek kao individuo. I sad kroz ovu zbirku, u biti dok smo nekako vadili zbirke, ove pjesme i zbirke i tako dalje, onda sam islagala na jedan papir i onda sam shvatila da gotovo sve pjesme iz ove zbirke, osim onog početka Dlaka na jeziku, pisane su u mi formi, koja mi je bila jako neobična i u stvari mi je nekako otežavala spajanje s pjesmom. Znači, ja imam svoju kožu i nekako znam svoje granice. Ali kad kažem mi imamo svoje kože, jednostavno meni je slika negdje izmicala. Taj vaš mi koji se često promiče, jesu li to ove pričesne ruke koje vas puštaju u svijet i čuvaju vas i traže, je li to taj nekakav mi dvoje ljudi, je li taj mi jedna zajednica, uža, šira? I onda sam kasnije malo bolje pogledala i kroz ostale pjesme, često se provlači ta jedna, ne znam kako bih je nazvala, znači pisano u mi formi, ali je li to sad neko vaše spajanje sa tom zajednicom, prepuštanje te individualnosti nečem većem od vas? Evo, to me jako zaintrigiralo i evo, ako nam možete nešto o tome. Ja ću se vratiti prvo na ovu pjesmu Samo kože. Dakle, sinonim pobjeći svoje kože, nama je svima poznato što to znači. Znači, pobjeći sebe samoga, pobjeći svoje sudbine. Koža je najveći ljudski organ. I ona je prva koja je dodiru sa vanjskim svijetom. Ona je ta koja prima, koja najviše prima podražaja, i ona je, ali ona je neki naš plašt, ona je neka naša zaštita.
druge strane, slikovito rečeno, pobjeć svoje kože, pobjeć od svoje sudbine, pobjeć od nečega na što mi nemamo sam utjecaj. A opet, sudbina je dio tijela. Kad govorimo opet o tijelu, kao živom biću, ako govorimo o onom duhovnom nasljeđu, o psihičkom nasljeđu, o proklestvima, o blagoslovima, imate situacije koje su jako čudne među ljudima. Znači, imate, banaliziram, pomor cijele obitelji u 10 godina, u 3 godine. Neki su uvijek sretni, neki su jako nesretni, a žive u 50 metara. Neki ljudi uvijek oboljevaju i sa zavišću gledaju na ljude koji su potpuno zdravi. I onda se događa taj unutarnji svijet, te misli, pobjeći iz svoje kože. Pobjeći od nečega što smo naslijedili, možda, kao neka nasljedna bolest. Pobjeći, a ne možemo, što ćemo pobjeći, kuda ćemo pobjeći, kad slikovito rečeno, nema druge kože, nema druge sudbine. Ovo je naš život, ovo je naša koža, ovo je naša sudbina. Gdje god odemo, ponijećemo sebe same. Pa ćemo iz tog drugog kuta gledati opet na svijet i opet ćemo, nosajući sebe, biti nesretni ili sretni sa samim sobom. Što se tiče mi forme, mi formu sam počeo koristiti jednim dijelom u knjizi prije Ratište riječi. Ove sam je malo više stavio. Naime, moj pogled na tijelo, moj pogled na tijelo u ovoj knjizi je bio da čovjek kao čovjek nije, osim što je jedinka, on ne može živjeti ni opstati kao jedinka. Kao prvo govorimo o banalnoj stvari koja se zove razmnožavanje ljudi, ne može jedinka učiniti ništa po tom pitanju. Međutim, čovjek je kao dio zajednice, pogotovo u povijesti, kad se događalo u tim ruralnim sredinama koje su bile 90% stanovništva tamo živjelo, opet jedinka nije mogla učiniti ništa, opet je kolektiv radio. Opet kolektiv se odnosio prema svijetu. U takvim okolnostima jedinka je bio jedan tihi, nemoćni glas. U svim životnim prilikama i neprilikama čovjek uglavnom nije sam, ima oko sebe opet obitelj, istomišljenike i događaju se vrlo slične stvari. Kad govorimo o ratovima, o potresima, o veseljima, rijetko je čovjek sam, tu smo mi. Mi kao zajednica, bilo s petero, desetero, dvadesetero i kao takvi idemo kroz život. Uzmo sliku jednu obitelj koja tako plovi kroz život, pa je obitelj doživjela progonstvo, doživjela rat, doživjela vesele trenutke i gledam tijelo kao, samo kao dio te zajednice koja je opet jedno tijelo. Znači, promatram skupinu od 5 ljudi koja je jedno tijelo. Ima jedna pjesma u podnožju brda gdje govorim kako stotine ljudi u podnožju brda dahće i izbaciva vrući zrak i bori se sa hladnim zrakom koji silazi iz brda. Borba vrućeg hladnog pojedinac u takvim situacijama ne može učiniti ništa. Tu je kolektiv kao jedno zasebno tijelo, ne fizičko, kolektiv koji se sastoji od stotine fizičkih tijela, ali je jedno tijelo. Postoji izreka dišemo kao jedno. U tom kontekstu sam pisao ovu knjigu, nije sve mi forma, ima puno pjesama mi forma, ali ljudske sudbine u ovakvim situacijama o kojima ja govorim nisu isključivo izolirane sudbine, nego su povezane s drugim, jer su u takvim situacijama ljudi navezani jedne na druge, opstaju zahvaljujući jednim drugima, rađaju se, žive i egzistiraju opet u skupinama. Znači, to je svijet bez velikih individua, svijet kolektiva koji je nekad davno bio i postojao. Vi govorite, znači kad imaju neke konkretnije teme, kad vi govorite taj mi, kad ga govorite, znači mislite na ovu bližu neku zajednicu i tu mi je zanimljivo, negdje mi se stalno provlači taj vaš osjećaj pripadnosti toj zajednici. Mi je zanimljiv, nigdje on nije izričito povezan, ali kroz mnoge pjesme imamo tamo i kasnije kada su, taj Ana će nam poslije pročitati,
dana, kruke. Znači sve te neke pjesme, vaša povezanost prema, ne znam, vaša obitelj ili neka šira zajednica, odnos prema tradiciji, čini mi se da ste dosta u tom kroz ove pjesme. Rekao bih samo nešto ovdje, jedan, sad mislim, sad ste me vi potakli. Što je zajednica? Osjećaja pripadnosti. Sad ću vam ja navesti recimo pet primjera gdje sam se osjećao fenomenalno kao dio možda najbolje zajednice na svijetu. Primjer, pa recimo ekipa iz srednje škole, u doba srednje škole. U to doba pubertet, vam tamo ti imaš 4-5 prijatelja, imao sam, i osjećaš pripadnost tome, nešto fenomenalno, nešto, ono, to ne postoji na svijetu, to, ali imamo, tu priču imamo svi. Odemo na fakultet i tamo stekli nove prijatelje, isti slučaj. Obitelj kao prva osjećaj pripadnost, opet mi, završim na ratištu, imam sa sobom 4-5-6 ljudi s kojima sam top. Znači, kojima se zaista ono vrhova, na kraju krajeva čuvaju, ja njima čuvam glavu, oni meni čuvaju glavu. Osjećaj pripadnosti. Ja pripadam ovdje. Ovo je moje i ništa više tako nije. Brak, osjećaj pripadnosti. U svim tim situacijama čovjek se drugačije postavi, ali isti osjećaj mi, kroz to mi čovjek egzistira. Sa svojim tijelom, ali kao dio jednog drugog tijela. Preko svoje kože. Da, i preko svega drugoga. Prije nego što ja to pročitano, apropo ovo mi, vi, oni, vidim da je tebe, Marijana, dosta ovo mi zaokupilo. A pa ja ti moram reći da sam ja prije 9 godina imala puno lakšu situaciju i moram to sad napomenuti, apropo toga mi. Znači, prije 9 godina zrak poprskan narančom je bilo isključivo ja. Međutim, to ja je u stvari bilo pisano, situacije, intrige, zakulisne igre, bio si dosta provokativan, vrlo kratak, jasan i tako dalje, ali se iz cijelog tog tvog ja u stvari ščitalo sve ono što mi svi ostali vidimo, čujemo, ali se nismo usudili reći, progovoriti, jesam li u pravu. Ja sam vidio zlake reze. Ja. Znači, moram ti reći, postoji zbirka i sa ja. Da. Da, evo, da ne pričamo, sad ćemo malo u šutnji. Danak u šutnji. Šutjeli smo pred ratove. Bili su česti, pa govore ni započinjali nismo. Šutjeli smo pred kišu. Gledali smo kako nebo tuče zemlju, a ona kao im. Sjedali smo šutke za male mršave stolove. Šutnji smo molili za plodne godine. Osluškivali smo što se priča. Nismo govorili ništa. Pokorno smo slušali druge. Kad je sve bilo gotovo, pozvali su nas oni što govore. Šutnjom smo otkupili svoje živote i zavrtjeli još jedan krug. I evo još ćemo jednu. Evo je. Nađemo. Ruke na okupu. Poslagali smo stečene žuljeve na jedno mjesto i izgradili dom. Nismo prebrojavali ruke koje su ih porađale. Falilo nam je gen za takve poslove. Poslije smo sjedili i pružali ruke prema vatrenim jezicima. Plazili su zrak među zidovima našega doma. Krišom smo brojili ruke. Neke teže teme, je li? Vrlo jedno, ali to su stvari svakodnevne teme, svih nas svakodnevne teme. I sad u cijeloj ovoj, taj odnos, znači ja u svojoj koži, preko kože se nekako, je li, zbližavam s drugima, i sad imamo onaj nekakav još jedan trenutak, možemo li mi poći još dalje od toga. Kroz vaše pjesme se često provlače se biblijski motivi, provlače se neki razgovori s Bogom i tako. I jedna zbirka pjesama je naslovljena Mrvice za Lazara, koja je u stvari isto tako iz Lukinog evanđelja, gdje imamo
priču o Lazaru koji sa učiteljima stoji ispred vrata bogataša i traži mrvice, odnosno čeka mrvice da padne. Taj vaš odnos prema Bogu, hoćete nam? Može? Da, može, može. Pa, svatko od nas ispoljava ono što nosi u sebi. Ne može niko izbaciti ono iz sebe što zaista u sebi nema. Svatko od nas ima neki svoj intimni odnos s Bogom. Priznali, ne priznali, kad sjednemo negdje, kad idemo leći, kad smo sami, kad nam je teško, pa svi kažemo nekako, Bože moj. I nikad niko to ne mora priznat ni reći, ali svatko od nas zna što se događa u svakom u njemu samome i to je jedna intima i treba takva ostati. Ja imam odnos s Bogom na moj način, isto kao to ima svako od vas svoj. Nekad malo bolji, nekad malo lošiji. Ja zaslužen što je lošiji, ili možda što je bolji, jer Bog je konstanta. Mi malo šaramo, pa se vratimo i tako. U svojim pjesama progovaram o tom odnosu, jer ja prvenstveno Boga smatram prijateljem, s kojim često razgovaram. Pa nekako čudno, Bog ne priča. Bog šuti, ali Bog jako puno priča. Jako puno kaže to svojom šutnjom. Biblijski motiva ima u mojim pjesmama, zaista ima i dosta. Jer Biblija za mene je nešto zaista dobro, moćno, jako. Gledano književno, zaista je fascinantna knjiga koja se može iščitavati cijeli život i opet se neće čitati. I svaki put kad se pročita nešto, doživi se na drugačiji način i mogu reći da me zaista inspirira. Čak ima pjesama koje imaju inspiraciju u Bibliji, ali ne može se to na njima samima vidjeti. Mislim, odnosno nadam se da će tako biti u budućnosti, jer zaista tamo je jedno veliko, veliko vrelo za inspiraciju. I sretan sam što mogu reći ove riječi i dragom da mogu jednu takvu knjigu imati kao izvor inspiracije. Međutim, danas, opet s druge strane kažem, danas kako svi živimo nekim brzim ritmom, imamo danas 156 obveza, ne stignemo često porazgovarati svak sa svojim Bogom. I zbog toga mi ja prvi, pa onda vjerojatno većina, zbog toga mi je žao, ali nadam se da inspiracije neće nedostajati u budućem. Ja sam bila htjela zamoliti Borisa da nešto još o zbirci kaže, nego bojim se da ne odemo, ne bojim se da ne odemo predugo. Ta zbirka je, koje godine Borisa, ja sam zaboravila? Da, mrvice za Lazara, pa možda ono par riječi samo, pošto evo u stvari kakve su vrste te pjesme, one jesu, znači spominje se dosta, često puta se spominju neki biblijski motive, ali koliko sam vidjela, pjesme se više odnose prema onom čovjeku pored nas, više takvih. Što Stanko, što se vama čini, što Stanko u toj zbirci? O čemu priča, što traži? U jednom trenutku je počeo pričati o medicini, pa sam htio reći, ne može on pobjeći svoje kože, ali vratite se. On je objavio u Društvu dubrovačkih pisaca do tada sve, kada nam je pobjegao. Onda je otišao u Split, u akademika Bošković, tamo je objavio Mrvice Zlatara. A to su njegovi biblijski motivi i on je, Stanko je uvijek u svakoj svojoj birki drugačiji. Slušam malo prije on jednostavno išeta stalno u traženju tih svojih motiva i samim tim tih zbirki. Da, on je tu bio, ajmo reći, baš biblijski motiviran i zapravo on je stalno u društvu Boga. Stalno je tu. Imate ovdje jedan njegov stih, sad sam ga pronašao, mislim, to je iz Ratišta riječi. Slušajte sad ovo. Dakle, kaže, ne čudim se Božjoj nemoći, svatko svoje čavle drži. Znatiželjno čeka red, kao i sada, dok jedni druge preko nišana gleda. Pa ovdje imate pojam slobode volje ili izbora o tome Akvinskog,
Znači, evo, Bog ti je dao šansu da svako svoje čavle drži i bira. A imate onu antologijsku Ivo Andrića, Svako čeka na svoj red. Onda ono njegovo mi, ja i mi, imate Tina Ujevića koji kaže nisi sam, ne boj se, nisi sam. To je biblijski motiv koji je Tina Ujević podrebe u pjesmu i svi ga ponavljamo kao njega. Njegovi biblijski motivi su česti, uopće taj odnos Boga, komunikacija koju on ima, i ovo jako lijepo rekao, zapravo si sam sa sobom kad si sa Bogom i tada analiziraš samoga sebe. To on radi, on je tada u mrvicama za Lazara našao taj pojam biblijski Lazara i oko toga je stvorio tih 50-ak pjesama, ja sad ne znam, to je tu negdje. Dakle, što sam ja htio reći da sad ne gledam puno, on je uvijek ima njegov, jedan od motiva njegovih je mi, ja, o, znači Bog i ja. I tad je možda otišao najbliže toj biblijskoj motivima i biblijskoj priči, ali stalno je tu. Tako da ne bi sad time posebno ga odvajao, je, to je najbliže Bibliji, to je najbliže tim biblijskim motivima, ali stalno je on u društvu i u razgovorima i preispitivanju samoga sebe u razgovoru sa Bogom. Pogotovo u ratištima riječi gdje, to ćemo kasnije. Evo, toliko kratko. Pa izabrali smo mi dosta toga, ali vidim ja da ćemo mi to se morati tako malo skresati, ali evo čućemo Mrvice za Lazara i Upustvo za izdajnika, pa bi ja samo vezano za izdaju napisao si ponekad je potrebno izdati druge da pronađeš sebe, ono ko stvarno jesi. Koliko si morao često izdati druge i jesi li pronašao sebe? Kaže poslovica, prigode mjeru jagode. Tako i sa svim našim dijelima, pa i sa izdajom. Kad govorimo o najpoznatijoj izdaji u povijesti, kad je Juda izdao Isusa, pa vjerojatno da nije imao prigodu, ne bi ga izdao. Da nije imao motiv, ne bi ga izdao. Te kad ga je izdao, shvatio je što je učinio i shvatio je kakav je. Kad govorimo o drugoj izdaji, opet Petar Isus, ovaj ga je izdao 3 puta. I nikako mu glavu nije moglo ući kakav je, shvatio tek kasnije. Često nam se pružaju prilike u životu, dogodi se nešto i iz tog nečega mi zaključimo kakvi smo u stvari. Koliko smo mi hrabri, koliko smo kukavice, koliko smo pozitivci, koliko smo negativni, koliko ćemo, jesmo li lopovi ili nismo li lopovi, hoćemo li ukrasti nešto ili nećemo, ako se pruži prilika. Ja sam ovdje uzeo motiv izdaje. Ponekad je stvarno potrebno, dok se ne pruži prilika, pa da, pa čak i ako izdaš druge, nije zna kakav si. Ako se pruži prilika pa ne izdaš, saznat ćeš kakav si. Ako se pruži prilika pa izdaš, opet ćeš znat kakav si, ali ćeš sebe sortirati, nećeš sebe staviti i znaš, bar znaš s kim liježiš kakav si unutra. Jer bez prigode nikad nećemo saznat kakav si. Uglavnom ti si sebe pronašao i znaš kakav si. Još ne. Dobro. Pa, evo sad ćemo prvo onda te tvoje upute, to je uputstvo za izdajnika, da znamo kako to treba ići. Sjeti se kako je to Juda napravio. Prvi se digao od stola i jednostavno otišao. Samo je jedan znao kuda odlazi, ali nije rekao ništa. Shvati, ne ponavljaj tuđe greške. Već su zapisane u vremenu, papiru i mislima. Nikad nisam sumnjao u tvoju maštu i znam da možeš bolje. Popi svoje vino do kraja i pričekaj kraj večere. Ne dopusti da te itko otkrije. Previ se da želiš samo zaspati. Noć je onako dugačka i demoni se tek bude. Za svoj trud traži novčanice. Nemoj da te zveke srebra oda kad se vratiš. I molim, nemoj me ljubiti na povratku, jer svi oni uglavnom znaju tko sam ja. Upamti, ponekad je potrebno izdati druge, da pronađeš sebe, onog tko stvarno jesi. Bolje je biti izdajnik, nego ne znati tko si. Mrvice za Lazara. Psi ližu svoje rane. Lazar je odnio čirave pod neke druge stolove. Iskušava neke druge ljude. Ti kupiš mrvice. Ljubomorno ih ne daš. Puni su ti prsti blagostanja. Mrvice će uvijek padati.
pogledom tražiš svoje mjesto. Stolovi uvijek to nude. Pažljivo biraš stranu. Samo kimneš i ne brineš. Vrhovi prsti u oršenim kapicama vode traže jezik. Je baš bogataš tamo našao svoju stranu na stolu. Nama dođe nekad tako neka situacija kad moramo izabrati stranu, jel? I sad smo došli do one neke teme rata, odnosno izazvana, znači tema izaziva vaša knjiga Ratište riječi. I ono što je mene jako iznenadilo za tu knjigu jeste da, znači, rat je završio prije toliko godina. Vi ste zbirku pjesama koja se bavi ratom i koja se osvrće na Domovinski rat izdali prošle godine. Koliko sam, je li tako? Prošle godine vidjela sam da su, znači, da su datirane pjesme datumima preškine. Sad, je li se sad ono što je se dogodilo tada, sazrijevalo toliko dugo, kroz tijelo, je li, kroz sve ono što ste nabrojali na početku, je trebalo toliko dugo vremena da to neko iskustvo sazrije do riječi, ili kako je uopće nastalo to ratište riječi toliko godina poslije? Prvu pjesmu ratne tematike sam napisao negdje 2010. i negdje sam je zagubio. Čak sam zaboravio da uopće postoji. Zove se Svibanj 92. Onda sam je pronašao i objavio sam je u korijenima. Ne, objavio sam je u Krončaru sve, mislim, u Lazaru, tako nešto. Ne, ili. Ima u ratištima, tako je. Kad sam izašao iz rata, nikad nije palo na pamet da ću pisati tako poeziju u ratu, to bi bilo nešto čudno. Nisam uopće o tom razmišljao. Onda mi se dogodio jedan klik 2018. godine, jednostavno krenulo iz mene. Baš neki veliki događaj, nije se dogodilo ništa da bi nešto tako učinio. Jednostavno krenulo su te ratne pjesme, izbirka je bila gotova za kojih 4 mjeseca. Ne nosim traume iz rata. To moje bivanje na ratištu bilo je, nemojte začuditi, jedno veselo iskustvo, generalno kad se pogleda, jer sam tako prihvatio rat i tako sam otišao. Kako otišao, tako se vratio, nisam imao kasnije problema, dobar sam, čini mi se. Tako da, zaista nemam trauma, niti sam osjećao potrebu, nisam osjetio potrebu da bacim na papir nešto da bi sebe izliječio. Jednostavno, krenule su ratne pjesme koje nisu tipične, teško je to objasniti dok se pjesme ne pročitaju. Jednostavno, došlo je, krenulo je. U ostalom, ako pogledam moju zadnju knjigu, Dnevnik tijela, pa ja sam sa tijelom 50 godina, nakon 50 godina sam napisao knjigu o tijelu. Znači, mi nikad ne znamo što nas čeka sutra, što će se dogoditi i hoćemo li u nekoj banalnoj temi s kojom živimo cijeli život početi pisati tek nakon 50-60 godina. Što sa tijelom živimo cijelo vrijeme, ono se pomalo mijenja zajedno s nama, a rat je nešto što se dogodi u jednom trenutku i promijeni neke stvari. Na našim područjima nije rijetka pojava. Rat na našim područjima je, možemo reći, konstanta i nažalost bit će ga opet. Ja to duboko vjerujem, ne priželjkujem ga, ali duboko vjerujem da će ga biti opet. Mi smo tu gdje jesmo i bit će ga, ratovi su česti, skoro kao rađanja, tako sam jedan put napisao jednoj pjesmi i to je tako. Tako da, možda da neko piše i švedski o ratu, imao bi drugačiji pristup, jer tamo rat nije tako čest kao ovdje. Evo ovako, ja bih zamolila Tajanu, pjesma koja se meni čini nekakva, što sam? Aha, da bi to znao. Jednu pjesmu koja je isto tako neobično, da je ona je baš isto pisana u onoj ih ili ja formi, koja je meni, onako sam je doživjela. Znači, ja sam ovu zbirku vašu Ratište riječi sad nekako zadnju pročitala u cugu, jel? I ona me se dojmila s tim. U biti, najprije me to zaintrigiralo toliko godina poslije. I onda mi se činila ova jedna pjesma Anatomija kao nekakav početak u stvari priče, znači ostavljanje onog starog života, ono što ste nam sad pričali, odnosi, znači prema sebi, prema svome tijelu, prema zajednici, prema Bogu. Evo, Tajana će pročitati pjesmu, pa ću vas onda zamoliti
možete nam onda iza toga reći što se promijenilo u tom trenutku. Znači ovim stvarima, ja sam, moji odnosi s drugima, znači ovi drugi su neki otišli na drugu stranu, jel? I što se dogodilo u tom odnosu prema Bogu. Ali evo, molila bih tajno samo najprije. Prošle godine, u isto jutro, u svojoj sam ruci nosio ljudsko srce i polagao anatomiju ljudskoga tijela. Nosio sam lopaticu, donju čeljust i mali mozak i sebi sam postao važan. Jutro sam sve to skupio na kamenu i povio u šatorsko krilo. Sebi sam postao nevažan. Kad govorim o ovoj pjesmi Anatomija, ovo su stvari koje su zaista dogodile, nažalost. Znači, kao student stomatologije polagao sam anatomiju i tamo imamo taj praktični dio. Dobio se cjedeljica, izvuče se i kaže jetra, onda mi idemo tamo po jetru, uzmemo jetru, donesu pred profesora i objašnjavamo jetri, donja čeljust, kost, tako se polaže anatomija, to je jedan od vidova polaganja. I onda se dogodilo zaista ovo da sam, nažalost, svog prijatelja s ratišta, da smo ga skupili u komadima šatorsko krilo i točno godinu dana poslije i snijeli ga s brda. Onaj prvi moment, ja sam položio anatomiju, možda jedan najteži ispita na fakultetu, koja, super, super, super. Da za godinu dana nosiš čovjeka u komadima i kažeš, pa kakav je ovo život, šta je ovo, postaje ti nevažno sve. Ja sam to prenio na papir, ispalo kako ispalo. Da. Da, knjigu sam znači rasporedio, da je na početku neki mladi momak pun entuzijazma odlazi na ratište, ne znam što ga čeka, prolazi cijelo ratište i knjiga završava PTSP-om, pjesama jednom poglavlju o čovjeku koji je postao krhotina od čovjeka, koji je toliko oštećen da više ne može sam funkcionirati. I zadnja pjesma koja govori o našim grobovima, pa evo čak bi ja želio pročitati tu pjesmu, zadnja pjesma iz ove knjige, u principu govori koliko je sve bezveze, koliko je sve uzaludno kad govorimo o ratovima i koliko je beznadno, mislim, koji je smisao. Grobovi. Na kraju ćemo sami leći u svoje grobove. Počeli smo ih kopati pri prvom majčnom mlijeku. Na isti kamen odložit ćemo kosti i pokret se zemljom, istom onom zbog koje smo klali jedne druge, zbog koje smo živjeli da bi umirali za nju i na kraju dospjeli u nju. Nikad nećemo znati hoće li joj draži biti moji bubrezi ili tvoja sasječena ruka, moje kosti ili tvoji nokti. Nikad nam neće reći čija je pjesma bila draža i nikad prozborit neće čije pobjede više slagila. Na kraju ćemo sami leći u svoje grobove, iskopane u zemlji, gdje smo odhranili sve svoje poraze. Ništa nam neće zemlja reći. Mogu ja, je? Tišina nastane nakon anatomije i grobova, da. Sidi kako dobro govori, a kad je počeo svoje stihove, da. Ma gledajte, samo, ja sam pisao ovdje, čekao sam, dakle, cijelo vrijeme imate tu riječ, jel? Na početku biješe riječ, jel? Znamo i to je biblijski motiv. Riječ boli, riječ, nekad je krivo izgovorena riječ, najveća bol. Što je ljekovitost u njegovim riječima? To iskustvo, to doživljaje osjećaja i trenutka prolaznosti koju on zaustavlja. To je ta ljekovitost, gdje on
gdje on nudi svojim riječima taj trenutak anatomije i toga trenutka sjećanja i svega. Nema kod njega banalnih riječi, njegove riječi su poruke. Znate, jedan predivan stih, riječi su kao ljudi, biramo samo najbolje za sebe. Inače stih Johnny Štulića iz Azre. To radi Stanko, on bira zaista najbolje riječi za nas sve. Žao mi je što ovdje nije više vremena i nema više vremena, 101 pjesma je predivna zbirka i za nju je dobio nagradu HAZU-a. Želio bi samo još dvije, tri stvari i gotovo sam. Drago mi je što je večeras predstavljeno rat ište riječi, ja sam mu predlagao da tako bude, rat ište riječi, to je igra riječi fenomenalna. I ovo je na neki način predstavljanje te predivne zbirke pjesama i ove nove HAZU-ove dnevnike. Korona je zaustavila već objavljeno ratište koje je došlo bukvalno pred koronu lani, a treba znati jednu stvar, ono vrijeme nastajanja. Dakle, u vrijeme nastajanja, u vrijeme travnja lani 2020. godine, bilo ono ludlo korone i znam Stanka i pričali smo, on je tada bio sam, svi smo bili sami u koroni, on je bio sam, radio u nekom svom polju, nekom dole u Župi Dubrovačkoj, nešto ima svoje zemlje, s pogledom na onu predivnu župsku valu. I tu je počela ta njegova igra riječi sa tijelom. I kad sam ja dobio te njegove pjesme, dnevnik riječi, ja sam rekao, Bože ti sačuvaj, kad sam vidio naslove, ono, nokti, dnevnik, šta je ovo, puko, Stanko. Ne. On je od pjesama napravio anatomiju života, anatomiju odnosa, anatomiju ljudi. I evo ovdje sam negdje cijelo vrijeme držim prst, da ne zaboravim, a sad sam je taj prst ispao. Ima jedan kraj, s time sam ja htio završiti, a to je predivna jedna njegova pjesma. Ali naću, isplati ja se naći. Ratište, riječ je meni. Ovako, akademik Zvonimir Mrkonjić je rekao sljedeće. Stanko Krnić ima smjelosti, evo čitam, ima smjelosti pisati kao nitko prije njega nije, kao što nitko prije njega nije pisao pjesme. Luko Prijetak je Ratište riječi proglasio ponajboljom knjigom u Domovinskom ratu i ratu općenito u zadnje vrijeme. Ratište riječi je nevjerojatno dobra zbirka pjesama. Kaže on u svojoj pjesmi Zbunjeni Bog. Zbunjeni naš Bog, Stanko Krnić u tvojoj zbirci. Zbunjeni naš Bog ne voli nas istom mjerom kao njih. Ovaj put lud se pravi, ne čuje ni naše ni njihove molitve. Zajedno s Pilatom ruke pere, odlazi. Ostavlja svakom njegove ruke i cijevi u njima. To je to. To je ta banalnost koju Stanko učini zapravo poezijom, poetikom i misaonom riječi. Evo, toliko od mene i drago mi je da smo se skupili. Ako još neko nešto upita, reći. Hvala. Treba ćemo onda, očito ima dosta toga se za reći, pa će izgleda trebati još jedno večer sa Stankom, jel? A mi smo onako nekako smo probili nekakve Samo bih voljela nekakav zaključak, znači što se tiče ljekovitosti ovih riječi, na vas vjerojatno kao pisa, par riječi, bar što se tiče što pisanje samo ovih pjesama za vas znači, može li se reći da je ljekovito? Pisanje podrazumijeva čitanje. Bez čitanja nema pisanja, a čitanje samo po sebi je ljekovito. Ja se izražavam slikovito rečeno olovkom, neko to radi kistom, slika, neko pjeva, neko svira, ja pišem. To je jedan poseban svijet, jedan poseban, kad se u to uđe, jedan poseban, za mene ljekovit svijet, jer iziđem iz stvarnosti i uđem u jedan drugi svijet i pišem. Neobičan taj ulazak i izlazak iz tih svjetova, znači danas živimo dosta brzo, treba se prebaciti iz modula zubar, aha, znači mislim, sad pišem, ne mogu misliti da bore se boli zub, ovdje sam, onda se treba vratiti, stoga ući u neki drugi svijet. Svaki ulazak u taj svijet pisanja, čitanja je zaista ljekovit, jer nije to najnegativni bijeg iz stvarnosti, to je jedan pozitivni bijeg u neki svoj svijet, tako je neki svoj svijet, jednostavno, i to je za mene zaista ljekovito. Koliko djeluje ljekovito ovo što ja napišem na ostale, ne znam, to je individualno, u svakom trenutku, to je znači, ja ne mogu suditi koliko djeluje i kako djeluje moja poezija na
one koji čitaju. Ne mora značiti, ni kad neko pročita ne moj, nego općenito neko djelo, da će djelovati na njega isto sada i za 5 godina kad ponovno pročita. Pronaći nešto drugo. Ja se nadam da djeluje ljekovito. Koliko toliko. Od prije tako, znači, mislim da je sama ljekovitost i to samo kad nas nešto potakne, da se nešto pitamo i da odemo u nešto dublje, da je to već početak nekako, to ono kao brusilicom kad se zub najprije malo očisti za liječenje, jel? Evo, ja bih molila još Tajanu i gospodina Borisa, pa ono, 2 rečenice, ne smijemo dugo, 2 rečenice nekako završi. Počeli smo ličovi. Okay, zato što imamo ovaj politički sad. Ja ću, neću reći sve ono što sam mislila, jer stvarno o Stankovoj poeziji, njegovim riječima, moći njegovih riječi bi mogli stvarno iz jako puno aspekata govoriti i razgovarati. I da se uvučem u to, ja ću sad sve ovo baciti što god sam promislila i rekla li, evo Stanko, koju moć je imao na mene, ja vjerujem i na mnoge koji su uzimali i čitali njegove zbirke, a ta moć je da vas on jednostavno na neki način prisili da se vi vraćate na tu njegovu poeziju. Koliko god ona bila od naranče do njezine lakoće, britkosti, do težine, dnevnika, tijela i tako dalje, ali jednostavno to prvo čitanje je prvo čitanje, aha, i mnoge zbirke, i mnoge pjesme mi pročitamo, negdje ih spremimo, imamo ih negdje u pameti, ali ne, on nas baš, eto, njegova je moć da nas vraća stalno na te njegove, da ih gledamo iz tog drugog aspekta. Jedino postoji jedna zamka kod Stanka, a to je dok se vi vraćate na te njegove riječi, na njegove zbirke i pjesme, zamka je u tome što on, eto, već izda i sljedeću. Evo, Borice, ja sam sve izbacila. Sad ću ja. Radiš riječi, 2 stvari za kraj, ja se, barem s moje strane. Kad sam ja čitao njegove priče, došlo mi je ponuditi da od tih njegovih pjesama zajednički napravimo priče. Međutim, on je već počeo raditi priče i sjajne priče, dobio je nagradu za jednu od njih, koji su odavda, mislim da će uskoro i Višnja Trešnja biti. To sam čitao, oprosti otra. Ali gledajte, završavam s time. Mislim, puno bi ja u Stanku mogu govoriti o glazbi, nešto smo to planirali. Nema u njega ni rime, ni ništa, ali ova pjesma je ona koju ću vam pročitati. Dakle, u njega vam je banalan početak pobjeći svoje kože, kaže onda kad on pobjegne iz toga i kad on počne pisati, vidjeli ste koje riječi vas odvedoše, i taj njegov dnevnik tijela, dnevnik ljubavi, dnevnik života izvanredan, i on stvarno tu pjesmu pusti koja evo svake godine pomalo već dolaze kao jata te njegove zbirke pjesama, predivno se vraćaju negdje na proljeće. Na početku Ratište riječi, jedan šok za svakoga koga zna, a i mene. On je napisao proslov, pjesma se zove Vojna. I nitko je nije primijetio do sad večeras, a nitko je od ovih kritičara što su, eto, osvrtali se na Stanka. Stanko se zaigrao sa našom tradicijom predivno. On je napisao pjesmu kao da je napisao, kao da je čitate sa stečka. Poslušajte sad, nisam baš glumac, ali evo ja ću je pročitati. Zove se Vojna, rat ište riječ. Pazite sad ovo igru ritma. Na vojnu hitah strah me ima, da zginut će tijelo moje. Strah me bilo, prelijepa mi bilo. Ranit će mi tijelo ovo, živ, a mrtav, kad se vratim, s tobom takav, bez tebe da patim. To je ono malo drugačije. Svaka ta njegova jata pjesama kad dođe drugačije, jednom budu rode, jednom budu čiope, jednom budu drugačije. Eto, drago mi je što ste bili.
Ja bih, ne bih htio puno mudrovati, Boris me jako dobro znao kad sam bio dijete. Jednostavno bih htio reći da jako puno pjesama je napisano i o ljubavi, i o ratu, i općenito o životu, i o nadi. Svaka moguća pjesma naravno je popraćena i tekstom koji je netko napisao prema nekome, da li iz bilo kakvih osjećaja. Tako da, glazba jednostavno kao i riječ, ja mislim da je jedan univerzum i govor, jedan univerzalni jezik isto na cijeloj Republici Hrvatskoj. Tako da, nastavljamo.
mi do ponoći, nije problem. Vi se družite, mi ćemo još malo pozadinski. Thank you.